Nogometni klub Croatia iz Züricha proslavio je subotu 3. listopada 40. godišnjicu djelovanja. Na proslavi u Oberglatu okupili su se članovi kluba i njihovi gosti. Stariji članovi kluba prisjetili su se kako je sve počelo prije 40 godina. Čak je jednom vodstvo turnira na Erlikonu isključilo našu momčad u poluvremenu, u polufinalu iz igre zbog dresova bez zvijezde. Einige wichtige Details aus der Vergangenheit hat Herr Hudinč jetzt auch angeführt. Warum spielte man an den Jugendturnieren? Ja, wer nicht spielte, war Staatsfeind und aus Stolz gegenüber Kroatien. Man trug das Wappen von Kroatien mit Stolz auf der Brust. Es war ein steiniger Weg des Fußballclubs Croatia Zürich. Das kommunistische System von Jugoslawien drohte ständig mit Sanktionen. Zato mi je izuzetno drago da možemo proslaviti ovdje 40. godinu i godišnjicu, što znači da već toliko dugo vremena Hrvati ovdje žive i rade. Bilo bi možda ljepše da je slavimo u domovini, što bi značilo da se velika većina ljudi već vratila kući, ali bez obzira na sve proslavimo je ovdje. Zato je i današnji slavljeni nogometni klub Croatia nezaobilazni čimbenik kad se piše ili izučava povijest, ali i sadašnjost, a vjerujem i budućnost iseljene Hrvatske ovdje u ovoj lijepoj Švicarskoj. Ja bih ovdje htio reći da Hrvatski nogometni savez je ponosan na vas sve. Mi smo učinili veliku promociju u Hrvatskoj, ali sigurno ne bi toliko mogli učiniti da nije bilo i vas. Dali ste nam dva krasna momka, dakle to je gospodin Raketić i gospodin Petrić koji su članovi. A sada bih zamolila da nam se na pozornicu pridruži jedna dama, a to je predstavnica Hrvatskog konzulata u Zürichu, gospođa Sanja Javor. Dobro večer želim svima u ime Hrvatskog konzulata u Zürichu. Doista ne znam, nakon ovoliko izgovorenih riječi, što bi još trebalo reći nego živjela Hrvatska, živio nogomet, želim vam svima ugodnu večer i lijepo se zabavite. Hvala vam. Želim vam puno uspjeha u daljnjem radu i nadamo se da ćemo se zajedno družiti kao i do sada. Hvala na svemu i ugodnu večer svima. Također, dozvolite mi da vam poželim još jednom i u sljedeći 40-50 godina isto toliko, pa možda i više uspjeha u radu, natjecanju i neka budete i dalje jedan od najboljih klubova ovdje u Švicarskoj i to od srca vam želim, a vidjet ćemo se možda i u dogledno vrijeme ako Bog da, ako će Dinamo biti ovdje. Kad se samo sjetim tvoga lica rumena, ovdje mi je rastopi se duša večarska. Kad se samo sjetim tvoga lica rumena, ovdje mi je rastopi se duša večarska. Ej, kako moje zlato sjedi do mene, ej, da večarsko srce mene. Kad se kući vraćamo, probudimo bijele, svijetne noći nam se svijetle. Otvočenom kapiju nam se oče naša, evo meni i moj pajdaša. Otvočenom kapiju nam se oče naša, evo sad pravi tamburaša. I donesi rakiju, neka čaše sveće, pa nek pisma
Pored mene Stjepan Janković, jedan od inicijatora osnivanja. Štev, reci samo par riječi kako vas je to počelo kod vas? Jako sam zadovoljan sa današnjim skupom i proslavi 40 godina našeg rada i nadam se da će to još potrajati drugih 40 godina i nadalje više. U početcima bilo je lijepo jer smo bili mladi, sada je lijepo kad slavimo da budemo složni jer to očekuju od nas u Lijepoj našoj. Hvala Andrija. Drago mi je da ste nas pozvali danas na 40-godišnjicu kluba. Zahvaljujem se novoj upravi. Klubu želim puno uspjeha i sreće. Lijepo je vidjeti opet nakon 40 godina ove dečke mladež koja je danas tu i to obećava da će klub i dalje ostati. Puno hvala još jedanput i puno uspjeha. Ja i pozdravljam celu nogometnog kluba Croaciju i zaželim im sve dalje da uspiju, jer mi smo početnici kluba bili Janković i Ranogajec, prvi blagajnik i oružar, a prvi prevoznik Janković. I ja bih želio da se mladi ljudi uključe sada i da ne zaborave što su radili njihovi djedovi i očevi, da oni pronose ovu čast i slavu Croacije dalje ovdje u Švicarskoj kao i na svim ostalim meridijanima i nek to ne bude sad više Croacija koja je značila prkos i otpor, nego Croacija koja će širiti suradnju. Što bi rekao, mislim da nogometni klub Croacija iako slavi 40 godina postojanja, mislim da nije stara, nego je vrlo mlada i još uvijek cvjeta. I neka joj taj cvijet bude vodilja za budućnost. Hvala. Još jednu godinu odraditi, da probam dostigni tvoj domet, mada bit će teško. Ti si bio u drugoj ligi, ja sam tek sada u 4. Ali sa ovakvom ekipom, sa ovakvima ljudima, sa entuzijazmom koji ovi ljudi imaju u upravnom odboru, mislim da nije ni to nedokučivo. I nadam se da će Croacija u skoro vrijeme opet biti ondje gdje joj mjesto, znači druga liga, to je minimum. To je za nas i jedna, mogu reći, određena nivo koji nam odgovara, tako je. Prije svega zahvaljujem se svima generacijama nogometnog kluba Croacije koji su u ovih 40 godina odradili jedan veliki dio svog života u nogometni klub Croaciju i nadam se da će to tako biti i u buduće, da će i sljedeći naraštaj i sljedeće generacije isto takvim entuzijazmom raditi kao što smo i mi do sada radili. Prije svega zahvaljujem se našem upravnom odboru, organizacijskom odboru koji su svesrdno pomogli da dođe do ove svečanosti koja je večeras, znači 40 godina nogometnog kluba Croacije Zürich.